ne zarađuj harama, ostavit ćeš i halal. Da si bogat ko karu, smrt će doći ostama. Haj, haj, da si bogat ko karu, smrt će doći ostama. Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo i sestre, dragi naši u Sjedinjenim Američkim Državama, dozvolite mi da vas sve poselamim i da vam se zahvalim za sve ono što činite i radite da biste osnažili našu zajednicu, islamsku zajednicu Bošnjaka u Sjedinjenim Američkim Državama i u Sjevernoj Americi općenito, ali također da vam se zahvalimo i za sve ono što činite za Bosnu i Hercegovinu, za nas ovdje u vašoj domovini i domovini vaše djece. Želim da vam kažem da smo zajedno sa vama i da ćemo nastaviti raditi zajedno na dobrobit naše domovine i naše zajednice i naših ljudi, ma gdje oni živjeli. Ono što želim da apeliram danas jeste da vas zamolim da još jednom učinimo sve što možemo da započetu akciju kupovine Vakufskog centra u Washingtonu zajedno završimo i privedemo kraju. Mi smo generacija koja to može učiniti i dragi Bog nam je dao priliku da to učinimo. Zbog toga ne trebamo ostati po strani kada je u pitanju ta naša akcija. Molim vas da svi zajedno ustanemo kako bismo ovaj vakufski projekt doveli kraju i kako bismo ga isplatili. Ono što želim kazati jeste da su i nas, naši roditelji, naši očevi, naši djedovi također osposobljavali da se borimo za našu zajednicu i našu domovinu. Mi također ovim primjerom, kupovinom ovoga vakufskog prostora u Washingtonu, dajemo primjer našoj djeci da i oni s Božjom pomoći također nastave raditi na dobrobit zajednice i naše domovine. Kupovinom ovog vakufskog prostora mi u stvari gradimo kulu tamo gdje je ona nama trenutno najpotrebnija. Naši prijatelji iz Sjedinjenih Američkih Država su ljudi koji nam pomažu, koji na neki način čuvaju i našu domovinu. Zbog toga je jako važno da mi u svakoj prilici na pravom mjestu, što je posebno važno, pričamo priču o Bosni i Hercegovini. Kupovina vakufskog objekta kao sjedišta naše muftije u Sjevernoj Americi će u stvari biti naša bošnjačka, bosanska priča kojom ćemo osnažiti našu domovinu i osnažiti našu zajednicu. Stoga želim kazati da ćemo i mi iz domovine također još dodatno pomoći da taj hajrli posao, ako Bog da, i završimo. Ja se nadam da ćemo se uskoro svakako i vidjeti u februaru, kada ćemo predati i Muraselu našem mufti Sabahudinu Čemanu i ozvaničiti naravno na simboličan način preuzimanje njegovih ovlaštenja i odgovornosti naspram naše zajednice u Sjedinjenim Američkim Državama i Sjevernoj Americi. Još jednom lijep pozdrav i selam iz domovine svima vama, vašim porodicama, da vas dragi Allah Dželešanuhu čuva i da nam on uvijek bude na pomoći i da nam domovina Bosna i Hercegovina bude u našim srcima. Selam. Da si bogat ko karu, smrt će doći ostama. Haj, haj, da si bogat ko karu, smrt će doći ostama. Za halal će pitati, za haram će kazniti, bol i patnja god.
patnja golema, u vatri je gorjeti. Zar seli me ti misliš da se može bit darviš, samo ime da nosiš, ako dobro ne činiš. Haj, haj, samo ime da nosiš, ako dobro ne činiš.